Ovim 20-minutnim treningom odlično ćete tonirati donji dio tijela. Obuhvatit ćemo prednju stranu natkoljenice, stražnju i bočnu. Trebat će vam dva utega i foam roller. Svaku vježbu izvodite po 30 sekundi. Uzmite utege. Prva vježba su čučnjevi. Izdahnite. Svaki put kad se spustite u čučanj, pazite da su vam leđa ravna, da ste uvukli trbuh i da vam koljena ne prelaze prste na nogama. Sljedeća vježba zahtjeva što više kontrole. Znači, radi se o vagi i čučnju. Prednja noga mora ostati malo pogrčena. U toj nozi osjetit ćete kontrakciju gluteusa i stražnje strane natkoljenice. A nastojite podignuti ovu stražnju nogu, također da aktivirate gluteus. Dišite. Prebacite težinu na palac stojne noge. Tako ćete imati više ravnoteže. Sljedeća vježba je modificirani plank. Spojite znači lakat i koljeno da dobijete kontrakciju na bočnoj strani trbuha. Najviše ćete osjećati zapravo gluteus na nozi koja vam je na podu. Izdahnite svaki put kad spojite lakat i koljeno. Pazite da vam kuk, koljeno i šaka budu u istoj ravnini. Uzmi se sada foam roller. Postavite ga negdje oko lopatice. Ruke iza glave i podižete bokove prema gore. Ovdje ćete osjetiti stražnu stranu natkoljenice i gluteus. Ako dobro podvučete zdjelicu, više osjećate gluteus nego natkoljenicu. I zadnja vježba, opet s utezima. To je iskorak u stranu, lijevo i desno. Prebacite stopalo na njegov unutarnji dio. Time ćete lagano kontrahirati aduktore. To je unutarnja strana noge. I to je sve. Sada si uzmite odmor od minutu, ponovite sve ove vježbe 4 puta. Odlično ćete dotonirati noge. Vježbajte sa mnom i dalje.